Jedan od najvećih problema s kojima se suočavaju biciklisti je nedostatak te biciklističke infrastrukture. Međutim, čak nije ni to toliki problem, jer ta infrastruktura će se sagraditi kada bi postojala kultura prometna, kao takva. U Zagrebu smo mi tek u nekim začecima, iako se u prijašnje gradske vlasti su često voljele se hvaliti kako crtaju te biciklističke staze, mi znamo da to nije rješenje, da rješenje mora biti sustavno i dugoročno i koračamo u tom smjeru da to ispravimo. Dakle, ja sam Eugen iz Zelene akcije, tu uz ostale stvari koordiniram projekt Biciklopopravljaone. To je jedna besplatna volonterska radionica gdje volonteri građanima pomažu da sami poprave svoj bicikl. Dakle, kao i u mnogim drugim europskim gradovima, a tu je to naročito izraženo, promet se planirao tako da je usmjeren prvenstveno na motorna vozila, dakle prvenstveno na automobile. Bok, ja sam Emina Herman i voditeljica sam društveno-kulturnog centra 16-ica, koji je smješten ovdje u Ozevskoj 16 na Trešnjevci i koji je zapravo 2017. dan kazoni na raspolaganje za zapravo kako bi se zapravo realizirali nekakvi programi, događanja namijenjeni lokalnoj zajednici, s obzirom da se zapravo sve nekako odvija u samom centru Zagreba, htjeli smo napraviti program koji će biti dostupan Trešnjevčanima i Trešnjevčankama. Prostor društveno-kulturnog centra 16-ica dajemo na korištenje udrugama, inicijativama i građanima koji žele organizirati event, odnosno događanja zapravo za lokalnu zajednicu, kao i za marginalizirane skupine poput recimo LGBT zajednice ili čak i umirovljenike i umirovljenice. Ja sam Nikola Zdunić, član sam političke platforme Možemo i municipalističke platforme Zagreb je naš i trenutno obnašam funkciju predsjednika vijeća gradske četvrti Peščenica Žitnik. Sve komunalne teme pokušavamo transparentno komunicirati. Za sada je to još uvijek neformalno putem Facebooka, ali naravno cilj nam je na kraju zapravo da gradski uredi preuzmu zapravo taj transparentni način djelovanja, na način da su zapisnici vidljivi, dostupni, da su dnevni redovi sjednica vidljivi, da se građane aktivno poziva na sjednice, da predlože pitanja, da predlože probleme o kojima bi se trebalo raspravljati. Pravo na grad se bavimo problemom stambenih politika, na nekom nekim njihovom sjecištu sa prostornim razvojem, u nastojanju da utječemo na bolje i pravednije stambene politike koje bi omogućile veću razinu priuštivosti stambenog prostora u Zagrebu, a i u Hrvatskoj. Ja sam Ivan Mačetić iz Prava na grad. Znači, mi promatramo stanovanje kroz to koliko možemo kupiti stana. Ako izuzmemo iz toga tu računicu i počnemo promatrati stanovanje kao sigurno mjesto u kojem živimo, onda je to jedan od početnih koraka kako da i drugačije shvatimo i zakonodavni okvir, ali uopće i bilo kakve politike i mjere koje nam mogu tome pomoći. Jedan od projekata na kojima sam radio, o kojima ću ispričati nešto, je projekt Otvoreni zrak. To je projekt koji smo pred nekoliko mjeseci lancirali u gradu Zagrebu, kasnije i drugim gradovima u Splitu i Rijeci, gdje smo u stvari proširili postojeću mrežu mjernih stanica kvalitete zraka i dodali neke nove stanice, to je mjerne uređaje koji potpunjuju tu mrežu. Bok, ja sam Sarah Baron Brljević, bavim se dizajnom digitalnih alata. Ono što digitalizacija može pridonijeti gradu je u biti to da građani budu ažurno informirani o tome što se dešava u gradu, da te informacije dobivaju stalno i bez ovisnosti o tome na koji način mediji prenose te informacije. A s druge strane da i grad ima povratnu informaciju od građana. Znači da građani aktivno mogu sudjelovati i govoriti šta im je zapravo bitno u gradu i šta ih muči, šta bi htjeli promijeniti. Kad kažemo naša dobra hrana, mi se tu vežemo na pojmove kao što su agroekologija, regenerativna poljoprivreda i prehrambeni suverenitet. Znači želimo da hrana bude dobra za okoliš, za onog koji ju proizvodi, u smislu da seljak, farmer može živjeti od svog rada, znači da može živjeti dostojanstveno, da zapravo proizvođače hrane stavimo na jedno jako visoko mjesto u društvu, jer nam proizvode jednu od najnužnijih stvari da mi funkcioniramo.
dobra hrana znači i da, da ima dobru posljedicu za krajnje korisnika, znači za naše zdravlje, za lokalnu ekonomiju i za, na kraju krajeva onda i za cjelokupno društvo. Zajednica koja je u stanju zaštititi one koji proizvode hranu i osigurati da dobra hrana dođe na naše stolove je zapravo sretna i ispunjena i održiva i solidarna lokalna zajednica. Moje ime je Sandy, po struci sam magistar urbanog šumarstva zaštita okoliša i prirode. Zadnjih 7 godina radim u Zmagu, na početku kao voditelj vrtnih aktivnosti, a zadnje 3 godine kao voditelj društvene banke sjemena Zmag. Naša društvena banka sjemena ima oko 500 različitih tradicijskih sorti. Prvo smo se usmjerili na stare sorte kako bi ih sačuvali od zaborava, tako da je 2019. otvorena i za javnost. To je i najbitnije kod društvene banke sjemena, znači da smo svi uključeni u nju, lokalno upravljamo, znači mi članovi banke sjemena i da svatko ima pristup.